Hrvatska poljoprivredna komora osnovana je od strane Hrvatskog sabora 2009. godine te djeluje kao krovna organizacija za obiteljsko poljoprivredna gospodarstva, ali i okuplja i druge oblike poslovanja. Glavna je organizacija poljoprivrednih proizvođača u Hrvatskoj koja sudjeluje u radu gotovo 60 odbora na nacionalnoj razini i razini Europske unije. 2010. godine smo intenzivno počeli dogovarati, pisati zakon o poljoprivrednoj komori. Malo smo se savjetovali sa Poljacima, malo sa Austrijancima, najviše sa Francuzima i složili zakon o poljoprivrednoj komori i osnovali poljoprivrednu komoru, naravno uvažavajući naše i regionalne i sve druge specifičnosti koje imamo. Pero Čobanković je tad bio ministar poljoprivrede, Božo Pankretić koji je najviše pomogao u tome je bio tad potpredsjednik vlade, a premijerka je bila Jadranka Kosor. Vizija Hrvatske poljoprivredne komore je zastupanje interesa poljoprivrednika i praćenje poticanja održivog razvoja poljoprivrede. Učlanili smo se u Copa-Cogecu, morali smo platiti tamo članarinu, uspjeli smo tu članarinu skini čini mi se na 1/4 od onoga što smo trebali platiti, to su nam pomogli i postali smo nekakav subjekt u dogovaranju Copa-Cogece sa evropskim, ajde da tako kažem, DG Agrijem, odnosno Ministarstvom poljoprivrede Europske unije i počeli parirati, počeli razgovarati sa našim ministarstvom. Tad je dr. Katalinić i 250 djelatnika savjetodavne službe bili sastavni dio poljoprivredne komore i počeli smo funkcionirati. Moj skromni dojam je da je to bilo dobro, da smo imali dobro razvijene, 18 smo imali odbora, stočari, ratari, voćari, svašta nešta, koji su se dobro ekipirali, svi savezi, sve udruge su ušle u te odbore. Počeli smo slagati, rekao bih, dobru priču. Dolaskom na čelo komore dolazimo u trenutku kada je komora bila poprilično dobro uspostavljena. Dakle, obvezno članstvo, oko 180.000 poljoprivrednika, savjetodavna služba u sustavu komore, preko 250 stručno zaposlenih ljudi. U tom dijelu je itekako bio izazov vratiti obavezno članstvo Hrvatskoj poljoprivrednoj komori, jer u donošenju odluke tadašnje vlasti od X komora koje funkcioniraju u Republici Hrvatskoj, samo je odabrana Hrvatska poljoprivredna komora u kojoj je ukinuto obvezno članstvo i ona je funkcionirala na dobrovoljnom članstvu. Prikupili smo negdje između 300 i 400 dobrovoljnih članova i nastavili smo dalje raditi. Zahvalio bi se svim tim poljoprivrednicima koji su vjerovali u komoru i upravnom odboru i oni koji su bili u tijelima komore. Uspjeli smo izdržati tih 6 godina, s obzirom da nas hrvatska vlada nije baš volila. Odlazimo u Copa-Cogecu, dakle krovnu instituciju poljoprivrednika Europske unije. Postali smo njihovi članovi, zapaženi članovi, djelujemo i dan danas tamo kroz tijela tog sustava. Imali smo čak u dvogodišnjem mandatu i do predsjednika. Značajno smo koristili medija gdje smo upozoravali na probleme, nedostatke, zakone, sudjelovali u pisanju, predlaganju novih zakona, pravilnika, kojih u poljoprivredi imate enormno puno. Upornošću svih tih poljoprivrednika smo uspjeli to napraviti. Značajne rezultate smo postigli u Europskoj uniji, u Copa-Cogeci, u Briselu, gdje su i svi naši članovi nekoliko puta tamo otišli i vidjeli kako se radi sa sustavom poljoprivrednika, odnosno organiziranjem i zastupanjem njihovih interesa. Imali smo doista svu pomoć njihovu prilikom ulaska unutra, što se odrazilo i na omotnici koja je napravita za hrvatsku poljoprivredu. Da nije bilo Hrvatske poljoprivredne komore, zasigurno danas omotnica koju ima hrvatska poljoprivreda ne bi bila toliko koliko je, a ona iznose negdje oko 750 milijuna eura. U proteklih 8 godina zapravo smo imali 2 ogromne svjetske krize. Prvo smo imali onaj famozni COVID, imali smo ukrajinsku krizu, bilo je izuzetno puno
izazova globalnih promjena, bilo je vrlo žurnih situacija, da ne velim koliko smo imali sve bolesti s kojima se susreli prvi put, famoznom afričkom svinjskom kugom, nebrojeno sastanaka, promjena zakona o zemljištu, standardne stvari koje se u poljoprivredi sve zajedno moraju izdogađati, što je najnormalnije. Imali smo Europski kongres poljoprivrednika, znači 500 najeminentnijih ljudi iz Europe je bilo kod nas u Šibeniku. Dugo smo pripremali zajedno s kolegama iz Europe taj kongres i dan danas kad u Briselu pričamo o njemu, svi se najrađe od svih kongresa u povijesti se sjećaju upravo Hrvatske. Naša misija je podržati hrvatsku poljoprivredu i jačati ruralni razvoj i pružiti poljoprivrednicima snažni glas na nacionalnoj razini i na razini Europske unije. Pružamo stručna mišljenja pri donošenju poljoprivrednih politika, a aktivno sudjelujemo u građanskim dijaloškim skupinama Europske unije te kontinuirano pratimo stanje u poljoprivredi kako bismo predlagali poboljšanja. Koordiniramo udruge poljoprivrednika, organiziramo edukacije, radionice i sajmove te blisko surađujemo sa sveučilištima, istraživačkim institutima i savjetodavnim službama. Naš rad pokriva područja kao što su prehrambena sigurnost, zdravlje i dobrobit životinja, obnovljivi izvor energije, zaštita okoliša i ruralni razvoj. Promičemo rad naših članova, dijelimo znanje, podržavamo inovacije i upravljamo nacionalnim i europskim projektima. Mi poljoprivrednici smo ti koji imamo nekakav dio kolača koji nam daje Europska unija. I mi bi se trebali dogovoriti kako će to biti najpravednije i najbolje raspoređeno. Tako to čine, ajde da tako kažem, neke pametne države. Vjerujem da bi Ministarstvo poljoprivrede bilo puno lakše da ima organiziraniju i pravno potkovaniju poljoprivrednu komoru. Kada gledamo komoru danas i komoru prije 8 godina, to su dvije različite stvari. Danas se ne događa niti jedna zakonska promjena bez da se komoru pita u poljoprivredi. Bilo da je to pitanje na nacionalnom zakonodavstvu, bilo da su briselski hodnici. Konstantno surađujemo i sa saborskim odborom, koordinacije sa ministrom, sa premijerom, prije svih važnih odluka si uvijek, barem u savjetodavnom smislu, si sjednemo. To je nešto na čemu smo radili godinama. Medijski je puno prepoznatljivija komora nego što je bila prije 8 godina sigurno, a i financijski je sada stabilna. Na međunarodnoj razini surađujemo s poljoprivrednim komorama i organizacijama diljem svijeta. Također smo članovi Copa-Cogeca, GEOPE i Svjetske organizacije poljoprivrednika. Redovito sudjelujemo u raspravi Europske komisije, surađujemo s Europskim parlamentom, nastojimo sva pitanja koja su na dnevnom redu odgovoriti što je brže moguće kako bi naši poljoprivrednici mogli pravovremeno reagirati prema donositeljima odluka. Nije uvijek bilo lako, mi smo mali tim, nas je oko 5. I pokušavamo koliko kroz projekte kojih trenutno provodimo, tako i kroz različite aktivnosti Europske mreže za inovacije, staviti nova pitanja, nove kreativne ideje, potaknuti mlade poljoprivrednike i žene i osnažiti obiteljska poljoprivredna gospodarstva koje su srce poljoprivredne proizvodnje. U današnje vrijeme je teško biti poljoprivrednik, današnje vrijeme je izuzetno zahtjevno. Mislim da se mora puno toga odraditi na rasterećenju poljoprivrednika, da postoji cijeli niz, ali doslovno glupih i nepotrebnih pravila i zakona, ali glupih i nepotrebnih. I ne znam koji su to činovnici, da li u Europskoj uniji, da li asfaltni ljudi u Zagrebu, koji to napišu, a ne znaju kako se to provodi. I onda traže od poljoprivrednika da on vodi evidenciju oko toga, koju niko provjeriti ne može. Treba ojačati brojčano stručne službe u Hrvatskoj poljoprivrednoj komori, možda dati mogućnost i županijskim komorama da samostalno funkcioniraju, dakle da imaju svoj ured, svoje zaposlenike, barem u onom dijelu gdje je poljoprivreda izrazito jaka i velika, i imamo mogućnost na regionalnoj razini. Podijeli smo na 3 regije, dakle bilo bi dobro da komora da ostane u Zagrebu dijelom, ali da pustimo krakove barem u ove 3 regije i na taj način pojačamo taj stručni dio. Možda smo ponekad trebali biti žešći,
Možda smo ponekad trebali biti oštriji, ali čovjek onda opet razmišlja da li će se zatvoriti se negdje drugdje vrata. Teško se otvaraju pojedina vrata donosiocima odluka ako ste previše žestoki. Tu je uvijek hodanje po jajima, koliko smiješ reći, koliko ne smiješ reći, koliko ćeš se kome zamjeriti, na kojoj razini. A mislim da je budućnost hrvatske poljoprivrede u ekologiji, u priči koja se zove ekološka priča, i mislim da je budućnost hrvatske poljoprivrede u preradi. Moramo prestati biti sirovinska baza, mi imamo toliko bogatstvo kojeg nismo svjesni. Od Baranje do Lombarde, do svakog otoka našeg koji može biti specifikum za sebe, i imamo to kom prodat, znate, mi imamo turizam, to nemaju i druge zemlje. Mi to možemo, samo dajte, molim vas, maknite te papire od nas, pa to je za poluditi. U vrijeme krize poljoprivreda je istodobno i nacionalna sigurnost. Ciljevi postavljeni Rimskim ugovorom 1957. godine, koji uključuju povećanje poljoprivredne produktivnosti i osiguranje dostojnog života standarda za poljoprivrednu zajednicu, stabilizaciju tržišta, jamčenje dostupnosti poljoprivrednih proizvoda i osiguranje razumnog cjenovnog nivoa za potrošače, ostaju jednako relevantni danas kao što su bili tada. Ovi su se ciljevi razvijali nakon rata i ekonomske krize s ciljem poticanja mira u Europskoj uniji i moraju i dalje biti naši načela vodilje. Novom vodstvu osnovna je poruka da moraju biti iskreni jedni prema drugima. Čujte, ne možete biti u nekakvoj ekipi, ja sam u svakakvim ekipama bio sam na samom početku doista u ekipi gdje smo bili spremni poginiti ako treba jedni za druge. Takvo jedinstvo u komori kad bi se napravilo, stvari bi se sigurno puno lakše i puno jednostavnije rješavale. Kogod da bude predsjednik, kogod da budu ti ljudi koji su na neki način preuzeli odgovornost za hrvatsku poljoprivredu, moraju znati da se od njih puno očekuje. Ne smiju dozvoliti da ih drugi posvađaju, a najveća sramota je da ih neko kupi. Zasigurno dolaze u puno boljem trenutku i vremenu nego kad sam ja dolazio. Ipak je ona ustrojena, radi. Bilo bi dobro da unutar komore se radi konsenzusom. Zato smo i napravili, dakle imamo županije, imamo i sektorske odbore koje u zadnje vrijeme dobro funkcioniraju. Sve to treba ojačati i puno razgovarati sa svojim članovima. Nadam se da, evo, i koliko vidim dolaze mladi ljudi, da će nadograditi komoru, ali ne zaboraviti zbog čega je ona osnovana, da zastupa interese svojih članova, odnosno svojih poljoprivrednika koji u ovom trenutku ima negdje oko 75 000. Treba biti uporan. Ne ide sve kroz noć. Kad gledamo susjedne zemlje u okruženju, ne godinama, stoljećima se stvara stabilnost u poljoprivredi. Možda smo mi ponekad prenagli, hoćemo sve i odmah. Ne ide sve i odmah. Treba malo vremena, treba biti svjestan da niste jedini na tržištu, da pored vas ima i drugih lobista koji žele možda u suprotnom smjeru i treba naći mudar put kako do nečega doći. Možda ne sve odmah, možda 20% odmah, možda 20% za godinu dana, možda za 3 mjeseca, možda za 5 godina. Ali ustrajnost, upornost se uvijek isplati.